Građevinski fakultet Sveučilišta u Rijeci ima tradiciju dugu 55 godina. 1969. osnovana je Visoka tehnička škola i tada su upisani prvi studenti. Ovu su visoku obljetnicu danas obilježili svečanom sjednicom. Građevinski fakultet pod ovim imenom djeluje od 76. tako da je nešto malo mlađi, ali studenti se obrazuju od 69. Od tada je diplomiralo više od 5000 studenata na diplomskoj i na prijediplomskoj razini. 55 godina dug je put od sazrijevanja jačanja studija u Rijeci, koja tada još nije bila sveučilišni grad. Imamo stvarno vrlo kvalitetan studij, usklađen sa svim europskim standardima, uklopljen u bolonjske procese, ljudi koji sudjeluju i u toj UFE alijanci, UFE savezu, gdje, što znači da studenti koji upisuju građevinski fakultet imaju otvorena vrata preostalih 9 sveučilišta u cijeloj Europi, od Maastrichta, Essexa, Antwerpa nadalje. Od 2008. godine na doktorskom je studiju doktoriralo više od 30 doktoranada. Dekan Bulić ističe važnost obrazovanja studenata, uključivanje na tržište rada i dobru suradnju sa gospodarstvom u znanstvenim istraživanjima. Građevinari su deficitarna struka, no studenata je sve manje. Imamo otprilike godišnje oko 50-ak završenih studenata. Naravno, tržište potražuje puno više. Stalno imam upite od tvrtki za nova zapošljavanja, tako da potreba je veća. Svakako, jednostavno ne možemo, tako reći, proizvesti toliko završenih studenata koliko tržište potražuje. Na svečanoj sjednici dodijeljene su nagrade najboljim studentima i profesorima. Dobila sam nagradu za inovacije i transfer znanja. Zapravo se radi o nagradi koja je rezultat eksperimentalnog istraživanja kojeg smo provodili zadnjih 2 godine vezano za panele koji su inovacija na tržištu. Radili smo u suradnji sa tvrtkama. Da za učenje nikad nije kasno, potvrđuje to primjerom i Johan Klarić, koji se nakon 17 godina vratio studiju i to čini vrlo uspješno. Čovjek zbilja u tim nekim zrelim godinama drugačije gleda nego kad ima 18 godina, je tako, ne. Naravno da nagrada, pogotovo ovakva, uvijek imponira. Šta treba? Odricanja, zalaganja i malo truda. Brojne su generacije uložile puno truda i entuzijazma u razvoj građevinskog fakulteta, kazao je riječki gradonačelnik Marko Filipović i sam bivši student ovog fakulteta. Možemo s ponosom reći da je indeks ili iksica danas ili diploma građevinskog fakulteta vrlo tražena roba, ne samo u javnoj upravi, nego naravno i u privatnom sektoru, jer sukus razvoja leži na suradnji privatnog i javnog sektora. Mislim da mnogobrojne investicije koje se dešavaju na našem području, a naravno ovdje govorimo prije svega o Rijeci kao centru županije, tome svjedoče. Nagrade su uručene i za najbolje završne i diplomske radove iz područja građevinarstva, kao i poduzećima, partnerima fakulteta.